već mjesec dana naše posljednje preskonferencije kada smo zapravo htjeli otvoriti pitanje, odnosno pozvati gradsku vlast da otvori javni dijalog, odnosno raspravu sa širom javnosti i strukom oko same budućnosti kompleksa dječje bolnice Kantrida i da se nekako nađe prihvatljivo zajedničko rješenje koje će zapravo na prvo mjesto staviti potrebe građana i građanki Rijeke. Želim ovom prilikom podsjetiti da je trenutna gradska vlast vrlo jasno naznačila svoju intenciju prodaje privatnog vlasništva kompleksa Kantrida, pa nas i tim više možda i rastužuje što se na naš poziv zapravo gradska vlast nije odazvala i nije organizirala nikakvu javnu raspravu na ovu temu. Svoje pitanje smo usmjerili na samom sjednici prošloj gradskog vijeća na aktualnom satu gdje smo dakle pitali direktno što je sa sudbinom ovoga gradskog prostora i što će se zapravo učiniti sa sredstvima potencijalne prodaje, a da je pritom gradonačelnik zapravo dao do znanja kako je namjena ovoga prostora prema GUP-u dakle, usmjerena na turističku funkciju i to konkretno u zdravstvenom turizmu i pritom dao do znanja da izmjena GUP-a kao takva nije uopće u nekoj ideji, budući da ona u njegovim riječima traje predugo. Smatramo da taj argument nije valjan i nije dostatan kako se dakle, ne bi uopće raspravljalo i otvorilo ovu temu u neku javnosti i isto tako treba reći da sama možda prodaja dakle, kao takva, ona mora imati ukazivati neku jasnu viziju grada, pa tim više odgovor koji uopće zaobišao temu što će se učiniti sa samim prihodima od potencijalne prodaje, dakle smatramo nevaljanim i nedostatnim. Pa evo, zbog toga smo i sazvali još jednu konferenciju za medije kako bi ponovno pozvali gradsku vlast da otvori raspravu, da uključi struku, uključi javnost u to da zajedno nađemo nekako prihvatljivo i adekvatno rješenje. I ako recimo sama prodaja, odnosno prenamjena toga prostora ili potencijalno korištenje nekih EU fondova je preveliki zavod za ovu gradsku vlast, to opet nije razlog i ne može biti dovoljan razlog da se o ovoj temi ne razgovara. Tada svejedno trebamo dalje promišljati kako investirati i koja je namjena sredstava od prodaje. I tu ponavljamo ono što smo rekli i na prvoj preskonferenciji, a to je da ne želimo da se ponovi situacija sa Žabicom, a to je da se odluka o prodaji donese u kratkom vremenskom periodu, a da tome nije prethodila adekvatna javna rasprava. Na ove potrebe koje je sada Hana navela ne može na neki način odgovoriti kroz kompleks Kantrida, možda se treba usmjeriti na neko drugo rješenje, pa evo potencijalno rješenje možda može biti i također spomenuta specijalna bolnica Lopača pod pretpostavkom da se zapravo ti novci od prodaje kompleksa Kantrida utroše u taj projekt i naravno pod pretpostavkom da bi i županija konačno ušla u vlasničku strukturu te specijalne bolnice. Naime, sa područja županije građani i građanke zaista koriste i sada već u ovom trenutku usluge koje pruža specijalna bolnica Lopača, a ona je i dalje jedina specijalna bolnica na ovom području koja zapravo se ne financira iz decentraliziranih sredstava zbog njene vlasničke strukture. Županija izdvaja doista velike svote novca za druge specijalne bolnice koje i pružaju svoje usluge između ostalog i na tržištu, izdvaja velike svote novca i za KBC koji je državni, a specijalna bolnica Lopača je više nekako kao nekako neželjeno dijete o kojem nitko ne želi niti razgovarati. Smatramo da je zaista došlo možda vrijeme da grad i županija stave po strani možda nekakve svoje komunikacijske probleme po pitanju ove teme, da se sjednu zajedno za stol i da u biti povedu nekakvu konstruktivnu raspravu, odnosno da povedu nekakve pregovore iz kojih će proizaći potencijalno konstruktivno rješenje za ovu problematiku. Na kraju pozvao i građane pa i stručnu javnost u stvari da obrati pozornost na ovaj problem. Zbog toga ponavljam da se ne desi kao što se desilo sa zapadnom Žabicom, da građani shvate da je to još uvijek njihovo zemljište, da je to u stvari naše zajedničko zemljište i da netko u naše ime prodaje to zemljište i da trebamo zahtijevati da ta prodaja bude transparentna, da budemo pravovremeno obavješteni o tome hoće li se prodati, kome će se prodati, koje su ponude i u konačnici ovo tu sve što smo htjeli reći da na neki način ako je već ta odluka donesena i ako vladajući imaju većinu za
realizaciju te odluke o prodaji, da se krene u raspravu što će se učiniti sa tim novcima. Zato da ako se već prodaje zemljište koje je od građana, da onda budemo svi uključeni u to na koji način će novac od te prodaje ići u korist svih građanki i građana grada Rijeke.